Marina Ivanića i gospodin Vojanac kandidati u vašoj drugoj izbornoj jedinici i neki naši naglasci koje možete naravno vidjeti tu na ovom letku su naravno priuštivi vrtići, dostupni vrtići po uzoru na to što radimo u Zagrebu gdje ćemo u samo jednom mandatu izgraditi 14 vrtića i to je naš projekt priuštivog javno dostupnog stanovanja, znači izgradnja stambenog fonda koji ćemo davati građanima u priuštiv najam i tako smanjiti cijene stanova i za jedno, za ovo područje je jako bitna tema, a to je podrška domaćim poljoprivrednicima, što znači da mi planiramo uvesti zelenu javnu nabavu u sve javne ustanove, vrtiće, škole, bolnice, domove za starije, što znači da će sve javne ustanove nabavljati hranu od lokalnih poljoprivrednika i na taj način ćemo zapravo poticati i domaću poljoprivredu i osigurati zdravu hranu građanima. Evo, to je jedan od prigodnih prioriteta baš kad se nalazimo tu na gradskoj ulici. Hvala. Hvala vam. Da bi to sve bilo moguće, trebamo ljude. Trebamo nove ljude, ljude koji stoje iza svojih riječi, koji čitav svoj dosadašnji, svoje dosadašnje bavljenje, svejedno odakle dolaze, svjedočili vjerodostojnost, svjedočili pouzdanost, svjedočili da iza svojih riječi stoje, koji nisu iznevjerivali naše očekivanje, iznevjerivali naše nadanja i konačnici obećanja koja su davali. I evo, to smo mi. Dakle, mi smo imali hrabrost u Zagrebu za sve, za zaista prave promjene, za sve izazove, za donositi teške odluke, za povlačiti teške poteze. Imali smo, dakle, i hrabrost, i snagu, i znanje upravljati gradom uspješno, u svakom pogledu uspješno, ali bez ijedne mrlje. Bez jedne sjede. Dakle, bez korupcije, bez pogodovanja, bez podilaženja. To smo mi. I evo, dakle, došli smo ovdje prošetati malo Bjelovarom, razgovarati sa građanima, čuti njihovo viđenje, njihove poglede, svakako predstaviti naše kandidatkinje. Tu je moja kolegica Jelena Milos, saborska zastupnica, tu je naša kolegica Marina Ivandić, članica Zagrebačke skupštine i predsjednica našeg skupštinskog kluba. Došli smo dakle ovdje pa razgovoriti o našem programu i što je najvažnije o našem Thank you.